Za prvih 10 igrača predviđen je i nagradni fond koji je solidan i podijelit će se na 10 prvoplasiranih. Tehnički organizator ovog 17. međunarodnog memorialnog turnira je Šavski klub Inzije Tužan, a generalni pokrovitelj je kao i prije općina Tuzla. Mi imamo 4 velemajstora koji su došli iz Srbije, Hrvatske i iz Srbije. Oni inače dolaze svake godine imajući u vidu ovakvu tešku situaciju o elementarne nepogode koje su pogodile našu državu i okolne države. Prošle godine je bilo preko 120 igrača gdje je bilo preko 10 velemajstora, ali sticajmo okolnosti da sve ovo mi smo prezadovoljni ovom organizacijom, a u buduće nadamo se kad se ovo smiri da će i dalje turnir biti daleko kvalitetniji.